Tokom 5 dana 14 djece starosti do 16 godina iz Doboja uživaće u zimskim čarolijama u skijalištu Celjska koča. Među djecom je određen broj onih koji su ranije išli na zimovanje i već su naučili skijati, dok sa druge strane ima oni koji će prvi put stati na skije. Radujem se i želim da naučim da skijam i ja se zovem Danijela Zarić, imam 9 godina i 4. se razred. Veoma sam sretna što idem u Sloveniju, očekujem da ću ove godine oboriti rekord za najboljeg skijaša i da ću upoznati nove prijatelje. I roditelji se slažu da će djeci ovaj odmor mnogo značiti. Vesna Gojić je na zimovanje ispratila dvije kćerke. Već su ranije boravile u Celjskoj koči. Svaki puta zaista dođu sa jednim velikim oduševljenjem, gdje su svaki puta sretne i iskreno vam kažem, nisu mogli ni da spavaju opet od uzbuđenja. Imaju jako kvalitetan program i organizaciju. Dijete ima 15 godina i odlazi prvi puta u inostranstvo i mislim da će tamo poznati nove drugare i drugarice i da će biti veoma zanimljivo za njega, a također za njegove prijatelji koji odlaze s njim. Iz Doboskog centra za socijalni rad su rekli da su djeca odabrana na osnovu evidencije ove ustanove, da su u pitanju djeca u stanju socijalne potrebe po bilo kom osnovu. To mogu biti i više člane porodice ili porodice u kojima je neko od djece pretrpio ozbiljno nasilje ili je došlo do situacije da smo djecu izmještali iz porodične situacije pa su oni u prihvatilištu ili u domu, onda vodimo računa da su takva djeca. Mališani su na zimovanje otputovali u pratnji dva radnika Centra za socijalni rad. U Celjskoj koči imaju besplatan smještaj, hranu i školu skijanja, a posjetit će i znamenitosti Celja. Unazad nekoliko godina upravo Bratska slovenačka opština i grad Doboj organizuju ova zimovanja za dobojske mališane. Kao i ranijih godina, tako je i ove gradska uprava obezbijedila prevoz. Zahvaljujući bratimljenju dva grada Doboja i Celja, 15 djece iz socijalno ugroženih kategorija stanovništva i ove godine odlazi u Celjsku koču, gdje će zajedno sa djecom Celja kako se družiti se, učiti se skijanju, upoznavati kako se dvije kulture. Gradovi Celje i Doboj su bratimljeni još od 1965. Prije nekoliko mjeseci delegacija iz Bratske opštine Celje boravila je u Doboju, a vrlo brzo su Dobojlije uzvratile posjetu. Inače, i u jednoj i u drugoj lokalnoj zajednici postoje ulice koje nose naziv bratimljenih gradova. Doboj ima Celjsku ulicu, a u Celju se možete prošetati upravo Dobojskom ulicom.